Ali da ne temelju zašto ste to? Dobro, vi mene pomalo nasmijali. Hoćete vi mene nasmijati što bi ja napisao, što bi ja trebao odgovoriti? Da. Ali ja ne znam, temelju čega ste to zaključili? Imam će imati svoju retoriku. 20 godina nikad nisam nikoga spominjao i ako ste prestali pitati da nekoga spomenem, razočarat ću. Evo vidite, a zašto to radite, kad znate da to nije moj stil? Pa kritizirate na ali to, molim vas, pa nek svako uzme od ishitrnosti, patetike i ošte retorike, ono što ga pripada. A svjedoci su ova 2-3 tjedna to. I molim Boga da u nedjelju to odradimo što prije, jer da odudje se to malo dulje, ne znam kako bi to prošlo. Znate, i oni ljudi koji su za, da protraje ova retorika, nisam siguran kako bi za 2-3 tjedna to ljudi rezonirali i odredili se. Prema tome, rekao sam što sam imao reći. Za pametnog dosta. Nisam. Hvala.